Multimedijalni web portal radiobjelopolje.me. Priznavam se, 14 jedan od najtrudnijih momenta u životu. Priznajem da je danas jedan od najtežih momenta mog života. I v takava situacija čovjek mnogo trudno namira do misli koji to da govori. I je baš teško u ovoj situaciji da nađem te reči koje moram da kažem. I već od 20 godina se zadavamo vprosi zašto čoveške greške i greške na nas u odrasnike trebaše da mi plaštam decatno. Mi već 20 godina se pitamo zašto pogreške odraslih moraju da plate deca. I nešto vaspominanje mi kazva i mi dava jedin urok. Čini svako jedno rešenje, svako jedno dejstvo treba da mislim kakvi su njegovite posledstvije za da ne se stiga nikoga do takava tragedija. I današnji događaj stavlja nama još jedan put ovo pitanje da mi moramo odrasli kad donesemo kakvu bilo odluku, da mislimo šta ćemo posle toga, kakve će da budu posledice. Аз съм днес тук заедно с делегация от България, с нашето посолство тук в Черна гора, за да изкажем цялата си признателност от душа и сърце на Черна гора и на Сърбия, на спасителите, на българските деца, на всички от тези, които благодарени на тях 38 човек от сега. Ja sam danas tu zajedno s delegacijom iz Bugarske, sa ambasadom Bugarske u Crnoj Gori, da se svi mi duboko zahvalimo svim ljudima iz Crne Gore i Srbije koji su tada pomogli da se ove 38 deca spasu. Nije smo sigurni će v tazi tragična noć spodena преди 20 години и полиция, и пожарна, и местните власти, и обикновените хора всички скочиха в ледените води на река Лил, без да мислят за секунда за своя живот, за да спасяват чуждите. Пред 20 година у овој тамној, хладној ночи, ми смо сигурни да сви ови патрогасци, обични луди, ронјоци, ljudi, zastupnici lokalne vlasti uopšte nisu mislili da li to mogu i moraju da rade ili ne. Oni su zaronili u hladne vode reke Lim da bi spasli naša deca. Години по-късно, когато давах българско гражданство на един от спасителите, той ми каза, Сафет Величевец, каза, че най-трудният въпрос, който неговите деца са задали, защо не е спасил всички български деца. Годинама касније, кад сам ја учивала документе за българско држављанство и једном од спасителя, то је било Величевић Сафет, он ми је рекао да ima jedno najteško pitanje koje su stavila njegova deca. I tva je zašto ne spasio svički bogarski deca? Zašto nije uspeo da spasi sva bogarska deca? Od imeto na cijela Bulgarija mi je dnes kazvame svojeto goljamo благодаря i priznatelnost. Защото тази саможертва на спасителите могат само брати към други брати да проявяват. У име е читавот българског народа и аз се захвалюем свима вама. А пошто ово што су десили ови люди, то раде једино брача за брача. И този трагичен случай, тази трагедия показва, че най-ценното, доброто в хората продължава да живее, и в името на паметта на загиналите деца трябва да се опитваме с всички средства да пазим това дума. И овој трагичен događaj још једен пут покажува да доброто живи измеѓу људима и да ми морамо сачувати у памет и свих ових деца. Вие тук, нашите пријатели и спасители от Църкви от Черна гора, показахте, че в такава тежка ситуација всичко отпада. Политика, конфликти, кризи, религия, защото най-важно е човешкият живот и вие наистина поставихте възможно най-благородно човешко. Вие, наши приятели, спасители из Сърбия и Църна Гора, ще показвате да от тежким тренуцима нема више политике, нема етноса, нема религия, да е людски живот най-вредния ствар на свету и да ми морамо да показваме. Danas smo se okupili na 20 godina ove velike nesreće na Limu, jedna od najvećih nesreća u mirodopskim uslovima, kada je 12 bugarske djece
poginulo upravo na Limu, vraćajući se sa ekskurzije u Crnoj Gori. Hvala potpredsjednici Republike Bugarske, gospođi Jotovoj, koja je danas došla sa predstavnicima grada Svištova i sa pet ambasadora, i ne samo iz Crne Gore, nego i Srbije, Makedonije, Bugarske, koji su iskazali poštovanje i prema Bilom polju i prema Crnoj Gori, došavši danas da se poklone sjenima mladih i nevinih 12 žrtava. 40 ljudi je spašeno, velika je zasluga Bilog polja i Crne Gore. Za to hrabri Bilopoljci su, ne štedeći, ne rizikujući svoje živote, uskočili u nabujali Lim u noćnim, zimskim uslovima i spasili 40 osoba. Da nisu bili tako hrabri, tragedija bi bila mnogo veća. Nažalost, ova tragedija je zbližila Bilo Polje i grad Svištov, koji se posle toga popratimili. Zbližila je dva naroda, zbližila je dvije države, Crnu Goru i Bugarsku. Od tada mi gajimo jedno tradicionalno prijateljstvo koje se obnavlja svake godine. Međusobno se posjećujemo, a iskoristili smo ovu priliku 20 godina, ne samo da osvježimo teške emocije na taj moment, nego i da nastavimo jednu plodotvornu saradnju između naših gradova i država. Hvala svima, hvala i gradonačelniku i delegaciji Prijepolja, države Srbije i svih onih koji su bili uključeni u ovaj proces, da žrtava bude što manje.